Nema čaj. Ovo Branko ostavi jedan, to je lijepo popiti. Lijepo i popiti. Čuj da. Ima ga. Njegoš nam je ostavio u omanetu ovo. Ja. Ima ga. Kaže, slavio sam Božić. Božić u Vitleje. Slavio ga u Atonsku goru. Slavio ga u Sveto Kijevo. Ali je ova slava odvojila sa prostokom i sa veselom. Neka nam ovaj plamen ide do neba. Neka ide i do Boga. Pa neka ga opomene da treba da pomogne našoj Crnogori. Hvala Branko. Evo, ovo s prostotom 100% znao. Dragi Crnogorci i Crnogorke, poštovani prijatelji, dozvolite mi da vas odavde iz prikrajka ovoga svetog ognja pozdravim, da vam čestitam Badnji dan i rođenje Isusa Hrista, kako vama ovdje, tako svim hrišćanima po cijelom kapom nebeskom. Mir Božji i Hristos se rodi, vaistinu se rodi. I danas Crnogorci pokazuju cijelom svijetu kako dobro znaju da čuvaju svoje slavne tradicije, a isto tako da poštuju i druge ljude i nacije. Pa danas i ovaj skup ovdje ima taj epitet da smo sastavljeni iz 3 vjeroispovijesti, gdje Crnogorci, muslimani i katolici na jednom mjestu se nalaze, pa to nam i daje za pravo da vjerujemo u mnogo svjetlije danove ovog našeg udruženja. Poštovani prijatelji, mi nemamo adekvatan prostor za ovakve i slične manifestacije, ali to ne znači da smo dalje od Boga, od onih koji imaju i crkve i zlatne oltare. Zato, nošeni tradicijom naših predaka, okupili smo se ovdje na imanju